Dobar dan, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u posebno izdanje emisije u kojoj danas želimo predstaviti osobu svetog Leopolda Bogdana Mandića, sveca kojega je Papa Franjo izabrao kao jednog od zaštitnika ovog izvanrednog jubileja milosrđa. Još jedna posebnost što će tijelo svetog Leopolda Bogdana Mandića doći i u Hrvatsku. Ondje će biti nekoliko dana i vi, poštovane gledatelje, imat ćete možda priliku dotaknuti tijelo, možda malo bolje upoznati osobu Leopolda Bogdana Mandića i možda mu se početi moliti za zagovor u vašim osobnim teškoćama i radostima. Drago mi je da u studiju mogu pozdraviti dva kapucina, fra Juru Šarčevića, provincijala Hrvatske kapucinske provincije koja upravo nosi ime svetog Leopolda Bogdana Mandića. Hvala Isuse Marije, dobrodošli. Uvijek je. Hvala lijepa na pozivu. I mladog bogoslova fra Tomislava Trandlera, bogoslova treće godine, također kapucina. Hvala Isuse Marije, hvala vam na dolasku. Voljeli bismo, fra Jure, najprije malo bolje upoznati osobu Leopolda Bogdana Mandića. Mi ga onako svojatamo za svoga, zato što je rođen zapravo potječe iz Hrvatske. O tim detaljima, o djetinjstvu, gdje je rođen, kako je izgledalo njegovo djetinjstvo? Pa evo, vrlo kratko. Leopold je poznata osoba. On je bio podrijetlom iz Herceg Novog. Rodio se 12. svibnja 1866. Živio je djetinjstvo kao i svaki drugi mladić. Istina, biografi njegovi zapisuju da je već tada pokazivao nekakve znakove posebnosti, povlačenja, molitve, ali bio je vrlo druželjubiv. Tako da kasnije su neki njegovi kolege, kad su davali svjedočanstva, isticali su neke njegove posebnosti. A onda je otišao u budući da je tada Herceg Novi bio pod Italijom, tada je to bilo Veneska kapucinska provincija, on je otišao u sjemenište Udine i tu se školovao zaređen za svećenike, za svećenika. Nakon toga posvetio se uglavnom ispovjedničkoj službi. Kroz neko vrijeme bio i poglavar, istina ne dugo. Kroz 3 godine, ako se ne varam, bio je i odgojitelj bogoslova. Bio vrlo dobar s njima. Sam je činio pokoru za njih. Tada u našim samostanima nije bilo grijanja. I u večernjim satima, to je on negdje zapisao, vrlo rano iza večere bi ih slao u krevet da budu u toplome, a sam se povlačio u kapelicu da čini pokoru za njih. Govorit ćemo još malo više o detaljima. Najprije, evo jedan podatak. Dakle, obitelj svetog Leopolda bila je bogata, imućna obitelj koja je tijekom života izgubila to svoje bogatstvo. Dakle, sveti Leopold je imao iskustvo i bogatog, ali i siromašnog života. Tako je. Njegova je obitelj bila plemička, bogata obitelj. Međutim, s vremenom, usred nepoznati, a donekle poznate okolnosti, oni su sve to izgubili i na neki način bili su prisiljeni snalazi se na ovaj ili onaj način. Tako da je i sveti Leopold iskusio i jednu i drugu dimenziju. To po svoj prilici mu je pomoglo u kasnijem shvaćanju njegova poziva, njegova zvanja redovničkog kojega obilježava jedan od znakova siromaštva unutar franjevačke obitelji. Upravo siromaštvo je karakteriziralo kapucine posebice prvim godinama nastanka i onda i kasnije, a mogu reći da i do dana današnjega. Tada, u to vrijeme kad je živio sveti Leopold, siromaštvo je bilo puno naglašenije nego što je to danas. Mi danas ipak prilagođujemo se uvjetima, vremenu. Međutim, tada je to bilo puno zahtjevnije i teže, no Leopold nikad nije imao s tim problema. Vjerojatno i zato što je to ponio iz svoje roditeljske kuće, to jedno bogato duhovno iskustvo življenja u oskudici.
Bratomislave, što je vas posebno dotaknulo u biografiji svetog Leopolda Bogdana Mandića? Je li možda on bio razlog zbog kojega ste se odlučili baš za kapucinsku provinciju? Dobro, rekao bih prvi razlog zašto sam se odlučio za kapucinje, sigurno je to što me Bog pozvao. Ali normalno, kako Bog govori kroz ljude, jedan od razloga je sigurno taj što ja na neki način onaj zaštitnik moje obitelji koja je dosta mnogobrojna. I mi smo od uvijek imali zapravo jedan kip njegov koji je na jednoj stalaži zapravo kao bdio nad nama. Nadam se da se on ne ljuti, ono kako nas je bilo puno pa smo se mi igrali, ta ruka kojom je on dao odrešenje, pukla je vjerojatno. Ali on mi je zapravo sad, možda ne toliko u samom da se odlučio za zvanje, nije on možda bio toliki razlog, ali trenutno mi je sad, molim se za njegov zagovor, puno. Da izdržite, da vas pa odlaži. Da, zato što je on bio veoma stvarno ustrajan u svom životu. Bili ste spomenuli da ga na neki način doživljavate zaštitnikom svoje obitelje. Kako je on uopće ušao u vašu obitelj? Pa kak je nas bilo dosta puno, to jest i još uvijek nas je, onda su bili neki problemi u obitelji i tako, onda je moj otac otišao kod jednog kapucina u mojoj župi i na razgovor i tako. I onda je taj kapucin, fra Drago, on mu je rekao evo ti ovaj kip svetog Leopolda, moli se njemu. I od tada on ima posebno mjesto u našoj obitelji. I posebno mjesto i među djecom. Dakle, djeca od malih nogu su zapravo se molila svetom Leopoldu. To je dobar poticaj za naše gledatelje. Fra Jure, a kako se sveti Leopold odlučio baš za kapucinski red? Pa on je htio biti fratar. To je, čini se, a tada su bili, dakle, taj dio je spadao pod Italiju. Venecija je to bila i tu je Bog očito imao svoje prste i uputio je ga, premda je to bila tuđina u odnosu na njega. Upoznao se, i Bog ga je čudesno vodio, unatoč njegovim mnogim hendikepiranostima koje je imao, mucanje, nizak rast. Ali kad Bog nekoga zavede, kako bi rekao prorok Jeremija ili neki drugi prorok, onda se teško oteti tom Božjem zahvatu, premda mi se otimamo, ali očito je Bog imao planove s njime i on je ponio jedno iskustvo religiozno podijeljenosti među kršćanima u svojoj sredini, između katolika i pravoslavnih. I on je već tada odlučio da posveti sav svoj život, da se prije svega zaredi za svećenika i da onda može propovijedat jedinstvo među kršćanima. On je to govorio kao povratak odjeljene braće u krilo katoličke crkve. I s vremenom je on morao modificirati tu svoju želju kako mu nije bilo moguće vratiti se u svoj kraj, što je sanjao čitav život do kraja svoga života. Sam je činio zavjete da na taj način da je svakog čovjeka, svakog pokornika koji dođe k njemu, a bilo je uistinu puno od učenih ljudi, liječnika, svećenika, biskupa, do svih kategorija i staleža ljudi, tko god je došao k njemu, on je njega promatrao kao svoj istok, žrtvu koju čini, to čini ju zato da se dogodi to jedinstvo kršćana. Zanimljivo je čitati njegove spise, kako se on mnogo puta vraća, zapisuje na sličice, vraća se na tu svoju prvotnu želju da radi za jedinstvo kršćana. I pod konac života, kad je već vidio da ga trebaju padovi, povjerio se jednom svom prijatelju. Kad je rekao, ovdje me trebaju, vidim da ne mogu poći među svoj narod, ali preporučio me blaženoj gospodarici, on je s ovom se blaženoj gospi obraćao kao gospodarici, da moli da ove moje siromašne kosti mogu se vratiti tamo odakle su potekle. Evo, kad mu se ta želja nije ispunila za vrijeme života, evo ispunja se sada,
vjeruje na njegovu radost. On se u nebu sigurno negdje raduje toj činjenici, a evo i nama omogućuje da na neki način budemo s njime, da ga dodirnemo, da mu se pomolimo, kao što ste vi rekla i potakla naše gledatelje, da zahvale Bogu za brojna uslišanja koja čini Bog doista po ovom čovjeku. Evo, preporučujem našim gledateljima da ukoliko im bude moguće, a bit će ovih dana moguće kad bude tijelo Svetog Leopolda kod nas u Dubravi, da posegnu za nekom brošurom, nekom knjižicom i osobito za njegovim spisima, njegovim pismima u kojima on izražava, prepričava zapravo svoje iskustva koje je doživio slušajući ljude. On, to što je radio čitav život, je zapravo slušao ljude. Nije puno govorio, tek nekoliko riječi i vrlo malu pokoru. I tako se stvarao jedno prijateljstvo između njega i njegovih penitenata koje se nije prekinulo ni njegovom smrću. Svakako to je jedna od karakteristika njegovog života, zato ga je Papa Franjo, vjerujem, i izabrao za zaštitnika, odnosno zagovornika u ovoj izvanrednoj godini milosrđa. Iz ovoga što ste govorili, čini mi se dvije stvari onako važne za istaknuti. Prva je ta da, s obzirom da mu je čitavo vrijeme na srcu bilo jedinstvo kršćana i to želio je pomiriti pravoslavne i katolike. Možda i nama, evo danas poruka, evo znamo, mnogo se govori o komisiji koja se osniva za proglašanje svetim blaženog Alojzija Stepinca i ti prijepori možda između Hrvatske katoličke crkve i Srpske pravoslavne crkve. Ali Bog bi sasvim sigurno volio da budemo jedno, da budemo onako kako je to izvorno i trebalo biti. Tako, vi ste postavili jedno vrlo dobro pitanje. Zahtijevalo bi više vremena, ali dobro da ste mi posjetili na to. Mislim da je njegova poruka, Leopoldova poruka, aktualna i danas, vrlo aktualna, posebice u ovom kontekstu koja ste vi opisala, odnosa između katoličke crkve i pravoslavne crkve i u tom kontekstu neka osporavanja koja su došla sa, ajde recimo tako, od nekolicine naše braće iz pravoslavne crkve. Svakako tu Leopold može biti odgovor i zato ga je Papa, vjerujem, osim ovog aspekta milosrđa, da pokaže konkretno kako treba izgledati milosrđe kad je riječ o nama svećenicima i kako treba izgledati milosrđe kad je riječ o vjernicima, s kakvim povjerenjem treba bi pristupati. I isto tako glede ekumenizma, da nema te barijere koja može zaustaviti zbližavanje braća. Mi smo braća. On je tad govorio, rekao, to su odjeljena braća, ali uvijek je bio vođen evanđelskom idejom koju ste vi spomenula, potrebe jedinstva. Evo, na toj liniji, evo, dok sam bio u Rimu, a i kad je tijelo Svetog Leopolda početkom mjeseca veljače boravilo u Rimu, tada se među vjernicima, među svećenicima pronijela ideja da upravo u danima kad tijelo Svetog Leopolda i Svetoga Pija borave u Rimu, da se događa ekumenski susret Pape Franje i Moskovskog patrijarha Kirila. Je li tu ima Leopold svoje prste ili nema, svakako on vidi sve i vjerojatno zagovara nas. U tom smislu mislim da i nama može biti od koristi ovdje njegov zagovor zbližavanja dviju crkvi, a pogotovo njegova veza sa sada blaženim i vjerujem uskoro svetim Alojzijem Stepincem, jer je, valja znati, među prvima tadašnji nadbiskup zagrebački Alojzije Stepinac se zalagao i širio promicanje štovanja sluge Božjega Leopolda Bogdana Mandića. Već sam negdje spomenuo kako je on napisao predgovor prvom životopisu, prvoj biografiji Leopolda Mandića, koja je izdana samo na 10 primjeraka. Izdali smo je na mesarskom papiru blizu našeg samostana i crkve u Dubravi. Bila jedna mesnica i tada nam je taj vlasnik mesnice poklonio papir i tako da smo mogli otisnuti onom klasičnom metodom tiskanja te knjige. Tamo je
Alojzije Stepinac napisao fin predgovor, praktički kao prorok, videći da će crkva ovoga Božjeg ugodnika proglasiti blaženim i svetim, rekao da će Bog po njemu učiniti velike stvari u hrvatskom narodu za duše koje će se njemu obratiti. On ga je nazvao Orijašom duhom, iako je bio mali, maloga stasa, bio je bolestan i tako dalje. Dakle, ta veza između tada nadbiskupa i Stepinca, mislim da se aktualizira i ovdje. I kad smo planirali ovaj događaj, kad je već bilo odlučeno, onda sam stupio u razgovor sa našim nadbiskupom, kardinalom Josipom Bozanićem. On je odmah izmio želju da dan ili dva tijelo Svetog Leopolda bude u katedrali, da se na neki način tako aktualizira ova veza Leopolda i Stepinca. I vjerujem, kao što je, to sam već negdje i rekao, kao što je Stepinac tada učinio puno za napredak kauze Leopolda Bogdana Mandića, tako vjerujem da i sada Leopold pomaže kauzi našega budućeg sveca blaženog Alojzija Stepinca. Budućeg službenog sveca. Tako je. A već on sada, evo prosto da još dodam tu činjenicu koju sam već ovih dana negdje istaknuo. Kad crkva nekoga proglasi blaženim, to je već punina. Nema što se tiče stanja kandidata ili blaženika pred Bogom. Nema razlike između blaženoga i svetoga. To je punina savršenstva. I zato nije na mjestu nikakvo osporavanje toga. Međutim, razlika je jedino u tome što se blaženika štuje na lokalnoj razini mjesna crkva, a kad crkva nekoga proglasi svetim, onda su svi vjernici katolici dužni njega štovati. I to je jedina razlika. Zato vidim da su neki pomalo i zabrinuti naši vjernici što se pomalo odgodila ova kanonizacija, ali nek ne budu zabrinuti. To će se dogoditi kad tad, a za nas je on svet, odnosno blaženi svet. Događa se tako da kad recimo čitamo o nekom svecu koji je godinama svet, pa čak i propovjednice nazivaju ga blaženim. Evo, imamo slučaj blažene djevice Marije. Ona je sveta, ima puninu, ali uvijek je nazivamo blažena djevica Marija. I time joj ništa ne oduzimamo od njezine svetosti. Ova druga stvar koju sam htjela spomenuti, kada sam rekla da je važno istaknuti dvije stvari, fra Tomislave, a to je da je sveti Leopold, kao što je rekao fra Jure, imao silnu želju vratiti se u svoju zemlju, vratiti se u Hrvatsku, međutim to nije bilo moguće. I on je to prihvatio i bio je poslušan. Evo, vi ste mlad bogoslov, mlad je Franjevac Kapucin na trećoj godini. Kako se vi nosite s poslušnošću redu, provincijalu i općenito je u katoličkoj crkvi? Hoćete vi? Ti reci. Pa dobro, vjerujem da je jako važno gledati poslušnost kao jednu zapravo teološku vrijednost. Dakle, ja sam svome provincijalu, svome poglavaru, u samostalnom svome magistru poslušan i kroz tu poslušnost sam zapravo poslušan Bogu. Zapravo svi kršćani su pozvani na poslušnost. Vjerujem, mislim da to Petar govori u svojoj poslanici, krštenjem ste zavjetovali na poslušnost Bogu. Tako da ja zaista ta svoja tri zavjeta, prije svega tu poslušnost koja je možda i najteža, stvarno gledam koja je jednu poslušnost kroz poglavare, poslušnost Bogu. Evo. I Leopold mi je, mogu reći, ovo stvarno uzor u tome, te savršene poslušnosti. Je li vam uzor i u budućem, evo, kada primite i svećenički red, u budućem ispovjedanju, što možete, onako, što vam prvo pada na pamet kada spomenim tu ispovjedničku ulogu svetog Leopolda Bogdana? Pa, jedan svećenik, kad su ga pitali o svetom Leopoldu, je rekao zapravo da je on možda bio i predobar prema njima. To nije rekao u smislu da ga kritizira, nego rekao je to zato da bi potaknuo svoje svećenike da zapravo on njima bude primjer kako da se odnose prema vjernicima. Nije to lako, evo. Ali nadam se evo, da ću bar 1% takve ovoga blagosti kao Leopold posjedovati. Evo.
Fra Jure, vi ste bili spomenuli da ste imali priliku biti u Rimu dok je tijelo bilo u Rimu. Bili smo i u programu Laudato televizije spominjali činjenicu da je tijelo Svetog Leopolda Bogdana Mandića neraspadnuto, da je ono samo sasušeno, ali sačuvano u zapravo izvornom obliku. Velika je čast i milost što tijelo dolazi u Hrvatsku. I zapravo je nevjerojatno da se to događa gotovo pred sam njegov blagdan kojeg obilježavamo 12. svibnja. Da, to su nekakve podudarnosti koje mi zapravo nismo planirali. Papa je odredio da ova godina bude jubilarna godina Božjeg milosrđa. Ove godine je 150. obljetnica rođenja Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Njegovo tijelo dolazi u travnju, a njegov je rođendan 12. svibnja. Dakle, neka hodočašća se planiraju na razini provincije, na razini susjedne naše provincije iz Venecije. Mi vjernici ipak vidimo tu i Božji prst koji vodi događaje i ravna njima, premda se nama ponekad čini da to sve skupo ide loše i tako dalje. Ali kako je svojevremeno govorio i naučavao naš pokojni pater Tomislav Šagi Bunić, ipak Bog vodi povijest. On je svojevremeno 70. godina održao jednu znamenitu homiliju u svetištu Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Osijeku, gdje smo mi bili na župi. I tada je govorio o poruci Svetog Leopolda, gdje je istaknuo kako zapravo Bog ravna događajima, to se vidi iz života ovoga ljudi, kako po njemu on, Bog, daje model čovječanstva kako bi trebalo izgledati. Evo, spomenut ću sam jedan detalj. Leopold je živio u Italiji i nakon Prvog svjetskog rata za sve strance se tražilo da prime talijansko državljanstvo. Međutim, Leopold to nikad nije htio prihvatiti. Radije je prihvatio progonstvo da ode 300 km i dalje od Padove. A ipak, unatoč dakle, toj činjenici, jer je govorio krv nije voda, nikad nije prihvatio, nije pristao prihvatiti talijansko državljanstvo, ali u isto vrijeme, dakle, cijenio je svoje i drugo, Talijana, a u isto vrijeme je stekao toliko prijatelja među Talijanima. Evo, posebice, to je važno za nas mali narod, da istaknemo svoju pripadnost koju, nažalost, mnogi, svome narodu, koji mnogi kvalificiraju kao nacionalizam. Ja se često puta ne slažem s time. Voliti svoj narod ne znači mrziti drugi narod. Dapače, ukoliko volim sebe, svoj narod, onda ću naći načina da volim i drugi narod. Evo, tu je Leopold stekao mnoge prijatelje i u jednom i u drugom narodu toliko da kad su ga poglavari premjestili jednom zgodom u Rijeku, ni mjesec dana, ljudi su ga tražili iz Padove. Jednostavno, izvršili su takav pritisak na poglavare da se on morao vratiti. Evo, vi ste prije spomenuli pitanje fra Tomislava o poslušnosti. Doista, Leopold može biti primjer poslušnosti. Zamislite kako mu je bilo teško kad se morao, nakon što mu se ostvarila želja da dođe među svoje, nakon vrlo kratkog vremena morao se vratiti natrag u Padovu. I tu se vidi zapravo njegova poslušnost. I evo, ja sam to često puta ponavljao, da on se posvetio i po zavjetu poslušnosti. Jedna od najtežih stvari u redovništvu upravo je taj zavjet poslušnosti, a posebice kad je riječ o premještajima. Vi znate da kod nas redovnika od vremena do vremena vraćaju se premještaj iz jednog samostana u drugi ili pak u neki misijski kraj kad su takve potrebe. Nekad se to radilo jednostavno perom dekreta, a danas poglavari razboriti razgovaraju s braćom, uvjeravaju ih. Ali Leopold je jednostavno prihvaćao odluke svojih poglavara onako kako je Tomislav spomenuo, slušajući poglavara koji možda može i pogriješiti, tako sluša Boga. Sveti Franjo nama, redovnicima, rekao, i kad su i sumnji, kad misliš da
ti imaš pravo, ne poglavar, radije poslušaj poglavara, tako ćeš sam sebe posvetiti. Bili ste spomenuli da je zapravo imao jako puno razloga biti iskompleksiran. Znamo podatak da je bio visok samo 135 cm, to je zapravo jako, jako nisko. Ne možemo možda to ni zamisliti, ali bio je taj jak duh u njemu. Da, da. Ljudi njegovog vremena znaju tko je bio Leopold, dolazili su k njemu na ispovjed, kod njega su bile i redovi i redovi penitenata, pokornika koji su čekali na ispovjed. No što je sa ljudima današnjice? Dakle, nakon evo 150 godina, zbog čega ga ljudi prepoznaju, zbog čega mu se mole? Vi imate i neka konkretna iskustva ljudi koji su doživjeli uslišanje na njegov zagovor? Meni je jednom zgodom naš velikan pater Duda Bonaventura, kad smo razgovarali o Leopoldu i o drugim nekim pitanjima, on je rekao jednu rečenicu koju sam ja zapamtio, neću nikad zaboraviti, a ta je da poniznika svi vole. Leopold je doista bio evanđeoski ponizan čovjek. Za razliku od njega druge ljude koji su bahati, jednostavno niko ih ne voli, a on je takvim svojim stavom jednostavno stjecao prijateljstva i tko je jedanput došao k njemu naprosto je osjetio želju da ponovno dođe, a to mi koji vjernici koji se ispovjedamo, kad susretnemo blagog svećenika, onda se rado k njemu vraćamo, a kad susretnemo neka druga strogoga koji možda previše pita, koji previše čačka, takvome ne idemo rado. Evo o tome je govorio i papa puno, nama, dajući nama preporuku da ne pitamo puno, nego jednostavno kad shvatimo o čemu je riječ, da dadnemo pokoru, da budemo, kako je sam rekao, odriješitelji, a ne kaznitelji. Nažalost, u povijesti crkve bilo je i takvih svećenika koji su nisu uvijek bili na visini, ali danas, u ovom našem vremenu, čini se, osjeća se potreba upravo za takvim svećenicima i ljudi traže nas svećenike koji su spremni slušati. Ja osobno, uza sve poslove koje imam, dolaze se k meni neki ljudi ispovjeti, časne sestre koje osjećaju potrebu. Evo, upravo sam neki dan prije dva dana, jedna osoba je došla i htjela mi je prepričati svoj život, a bio sam u stisci s vremenom jako. Međutim, žrtvovao sam se, lomio sam se da je sašao do kraja, do kraja. Da jednostavno ona izrekne svoj život, svoju, da se na neki način rastereti, jer kad se nekome povjeri ono što imaš na srcu, na duši, odmah ti je lakše. Evo, Leopold je bio takav čovjek. I papa, kad proglašuje ovu godinu, želi zapravo da mi svećenici budemo takvi, da slušamo ljude kao što je to činio ona, kao što su činili i brojni drugi svećenici koji je povijest zabilježila. Ovdje je stavio dvojicu kapucina, ali zacijelo ima jako puno. I daleko bi nas odelo ako bi išli nabrajati njihova imena. Bratomislave, ovo o čemu je govorio fra Jure i o poniznosti svetog Leopolda Bogdana Mandića, čini mi se da je upravo poniznost ključ po kojoj Bog može djelovati unutar jedne osobe. Posebno njemu posvećene. Pa da, on je smatrao zapravo poniznost jednom od najvažnijih vrlina koju čovjek može posjedovati. Ali zapravo on nju nije gledao možda u nekom negativnom smislu, već je smatrao poniznost kao zapravo priznanje veličanstva Boga. Dakle, da priznaš da ti je od Boga sve, da bez Boga nema ništa. U tom smislu poniznost. Prato mislim, bili ste spomenuli taj kipić svetog Leopolda u vašoj obitelji i kako mu je ruka je ona stradala prilikom vaše igre. Jeste li već imali priliku susresti se sa neraspadnutim tijelom ili će ovo biti prva prilika sada kada tijelo dolazi u Zagreb? Pa evo, Bogu hvala, ja bio sam u formaciji redovničkoj, proveo sam u Italiji, pa sam par puta bio na grobu svetog Leopolda. Njegovo tijelo je tada bilo u grobnici. Pitam vas to zbog toga, kako bismo našim gledateljima približili, zbog čega je to važno što tijelo dolazi i što nama to vjernicima daje, taj jedan opipljivi osjećaj bliskosti s tim svecem? Pa vjerujem da je važno zato što je njegova želja bila zapravo vratiti se u svoje krajeve.
Mislim da će sad prisutnost zapravo njegova tijela neraspadnuta ovdje zapravo biti jedna milost Božja koja će nam osvijesti zapravo da se nalazimo u godini milosrđa. Fra Jure, evo, službeni program nekako započinje 10. travnja sa izložbom, iako tijelo dolazi 13. travnja, kao što ste spomenuli u razgovoru sa zagrebačkim nadbiskupom kardinalom Bozanićem, da mu je želja bila da tijelo bude i u Zagrebačkoj katedrali. Hajmo najprije evo predstaviti program. Dakle, 10. kao jedan uvod u čitavu svećanost jest izložba. Tako je. Dakle, u dogovoru s našim prijateljima, posebice iz Laudato te, televizije i nekim drugim prijateljima, htjeli smo organizirati izložbu koja se već održava u posljednje vrijeme u Hrvatskoj na nekim mjestima. Tako i kod naše braće Dominikanaca koji ove godine slave 800. obljetnicu dolaska u hrvatske krajeve. O hrvatskim svecima i blaženicima u našem narodu, čiji su autori Josip Boteri Dini, njegova kćer Ana Marija Boteri i Hrvoje Marko Peruzović. Oko 25 je uzoraka u toj cjelokupnoj izložbi. Među njima je najviše ima Svetog Leopolda. Tako da smo evo na neki način htjeli pomalo stvoriti jedno ozračje u narodu Božjem 10. travnja. U nedjelju navečer će se otvoriti ta izložba i ostaće otvorena sve do 12. svibnja. A onda će se tijelo Svetog Leopolda doći će 13. travnja u popodnevnim satima. Mi smo programirali tako da u 17 sati bude svečani doček ispred katedrali gdje će svakako biti uzoriti gospodin naš nadbiskup kardinal Josip Bozanić, vjerujem sa svećenicima i brojnim pukom Božim. U 19 sati svetu misu preslavit će sisački biskup monsignor Vlado Košić. Njega smo izabrali zato što je on franjevački trećoredac, da na neki način i on bude tu, a onda sutra dan će tijelo Svetog Leopolda biti izloženo u katedrali na štovanje vjernicima, bit će mise, a svečana misa bit će u 19 sati koju će predslaviti naš nadbiskup Josip Bozanić. Vjerujem da će doći drugi biskupa, neki su već najavili. A nakon te sve... Samo da vas ovdje malo kratko prekinem. Ma zapravo mi je nevjerojatna ta činjenica. Tamo su u Rimu bila izložena tijela dvojice kapucina Svetog Pija iz Pietrelcine i našeg Svetog Leopolda Bogdana Mandića, a ovdje će biti, kao što ste vi i u uvodu spomenuli, naš blaženi Alojzije Stepinac i naš Sveti Leopold Bogdan Mandić. Tako je. Mi kad u vjerovanju, svaki put kad molimo vjerovanje, onda ispovjedamo između ostaloga da vjerujemo u općinstvo sveti, u zajedništvo sveti. Evo ovdje je prilika gdje se dvojica svetaca razumiju, evo i na neki način stjecajem okolnosti i našom voljom, na neki način tu mi doživljavamo njihovo zajedništvo, Alojzija i Leopolda, na radost svih nas. Vjerujem da će dobiti jedan milosni trenutak gdje će svaki pojedinac koji bude tu nazočan doživjeti nešto vrhu naravno, nadnaravno, ne toliko u samom tijelu koje je kao i svako drugo tijelo, a ono je bilo sredstvo u rukama Božjim kojim se Bog poslužio, jer mi, kao što su nekad protestanti rekli, ne slavimo tijelo toga čovjeka, nego preko njega, to je jedan znak Božje milosti, Božje prisutnosti. Osim dakle ove pojedinačne koristi, da tako kažem, duhovne, gdje ćemo moći dodirnuti sve to tijelo, jer naša vjera nije ipak nešto apstraktno, nego i konkretna, izražava se preko konkretnih gesta. Pa da, na kraju krajeva, i Isus je razumio Svetog Tomu koji je želio je staviti ruke. Dakle, on to nije pogrdno rekao, nego je rekao, evo, Toma, stavi ruke i ne budi nevjera, nego vjera. Istina je da je onda pohvalio da one koji vjeruju, a ne vidi, ali svakako i ta činjenica ovdje vjerna. Ali htio sam reći ovaj detalj da će to biti na neki način jedna afirmacija naše kolektivne svijesti, pa ako ćete nacionalne svijesti, jer u povijesti našeg naroda među velikanima ubrojen je i Sveti Leopold Bogdan Mandić, a osobito blaženi Alojzije Stepinac koji je kao na neki način jedan stup
naše pripadnosti našemu narodu. On je očito crkveni čovjek i to je bio čitav život, ali on je za nas Hrvate mnogo više nego samo jedan običan svetac. On je mnogo više nego, recimo, Leopold Mandić, nego što je Sveti Marko Križačan i neko drugi. I zato dirat u tu svetinju, mi smo to osjetljivi, možda nam to neki iz crkvenih krugova zamjeraju, ali svaki narod ima nekakve svoje posebnosti i mi ih želimo sačuvati ne kao ugrozbu posebnosti i identiteta nekoga drugog naroda, nego zato što je to naše i što time možemo doprinijeti bogatstvu i ljepoti drugih naroda. Spomenuli ste svečanu misu, euharistijsko slavlje u 19 sati, dakle u srijedu 13. travnja. Nakon toga je predviđeno molitveno bdijenje. Kako će molitveno bdijenje izgledati? Tako je, kad to će, za sad još detalji nisu dogovoreni, ovisno o voditelju. Mi smo, što se tiče Crkve Svetog Leopolda Ugljore, već našli voditelje i s njima smo kontaktirali. U katedrali će također biti bdijenje. Ovisit će pomalo i o umješnosti voditelja, ali na svaki način to će biti jedna kombinacija liturgije, meditacije, pjesme, ali vjerujem i misli Svetog Leopolda iz njegovih pisama, njegovih tekstova, a brojna su ta pisma. Evo, nedavno sam imao priliku vidjeti u Padovi, postoji više od 100 volumena njegove korespondencije, a i kasnije, nakon njegove smrti, molbi, uslišanja i svjedočanstava vjernika koji dan danas dolaze, tako da se to čuva se kao jedno veliko bogatstvo, ili kako reče papa Franjo, da su ova dvojica, a sad govorimo o Leopoldu, da je bio kao jedna kap Božjeg milosrđa koja se pretvorila u jednu veliku rijeku koja se izljeva na sve strane. To je vidljivo, rekoh, i preko tih svjedočanstava i tih pisama. Nešto od toga, vjerujemo, ćemo čuti i prilikom ovoga bdjenja prvu večer u katedrali 13. a onda i u ostala tri dana u Zagrebačkoj Dubravi, gdje će predvoditelji slavlja biti naši svećenici poznati. Evo da spomenem patra Iku Mandarića, zatim don Damira Stojića, tu je i jedan karmeličan i naš susjed župnik Antonio Čirko iz Remeta, zatim naš jedan mladi svećenik Framio Šarčević. Treba spomenuti da će gledatelji, odnosno svi oni koji se nalaze u Zagrebu i koji će doći možda kao hodočasnici u Zagreb, imati priliku tijekom cijeloga četvrtka, 14. travnja, posjetiti izloženo tijelo u Zagrebačkoj katedrali. Dakle, prije nego što tijelo stigne kod vas u Dubravu. Tako je. Tijelo će biti cijeli dan izloženo u katedrali. Mislim da će biti ispred oltara u onom prostoru vidljivo svima, gdje će ga moći doći dotaknut, pomoli se pred njim brojni vjernici, štovatelji. Dakle, ističem tu činjenicu dodira. Jednostavno, nama je, daje nam neku sigurnost kad nešto možemo opipati svojim rukama, kad prijatelju stisnemo ruku. To je puno ljepše i bogatije i punije nego kad se jednostavno pozdravimo samo riječima. Evo tako i u ovom slučaju, dodirom Leopolda, vjerujem da na neki način ćemo i sami osjetiti Božju milinu. Zato na koncu konca i nosimo moći različitih svetaca, jer želimo imati nešto, nekakav vanjski znak na sebi, da nas Bog čuva preko toga znaka. Dakle, 14. travnja, nakon svečane euharistije, svečani ispričaj svečeva tijela iz Zagrebačke katedrale i svečani doček tijela u Crkvi Svetog Leopolda Bogdana Mandića kod vas u Dubrovi. Vi ste predsjedatelj. Spomenuli smo i da molitveno bdijenje predvodi otac Ivan Ike Mandurić. A onda 15., 16. i 17. Sveti Leopold je ondje gdje i treba biti, u crkvi koja nosi njegovo ime. Dakle, taj dan je program dosta zbit. Ima puno svetih misa, jer stavili smo, u odnosu na kako smo programirali na početku, dodali smo još misa zato što dolaze različite grupe, a oni svi žele imati misu. Nadamo se da će to proteći sve u redu.
jer osim svetih misa kod kojih nema hodanja i tako dalje, bit će omogućeno vjernicima da pristupe tijelu koje će biti izloženo ispred oltara, da ga dotaknu, neće se moći dugo zadržati, a mnogi bi vjernici to htjeli, da se zadrže dugo, da se mole tu. Dakle, da se na neki način dogodi taj jedan kontakt između njih. Velik je broj ljudi se već sad prijavio. Vjerujemo da će sve proteći u redu. U kontaktu smo sa organima reda da nam osiguraju nesmetan dolazak i odlazak autobusa, njihovo parkiranje i tako dalje. Vjerujemo da će doći nekakvi uglednici. Neki su nam obećali, a vidjet ćemo. Važno je spomenuti, poštovani gledatelji, da će 16. travnja, to je subota, u 11 sati u Zagrebačkoj Dubrovi misno slavlje predvoditi krčki biskup monsinjor Ivica Petanjak, a vi ćete, poštovani gledatelji, imati priliku prijenos misnoga slavlja pratiti i u programu Laudato televizije. Frat Tomislave, kada vas vaši kolege s fakulteta pitaju pa što se to kod vas u Dubravi događa, jedan veliki događaj, i dobili smo i dojam iz priče fra Jure kako je zapravo i zahtjevno i organizacijski organizirati sve to, uistinu mnoštvo hodočasnika, mnoštvo ljudi, treba to sve izorganizirati i s policijom i tako dalje. Ali kad vas pitaju onako s duhovne strane, što vama to znači dolazak tijela Svetog Leopolda, što im možete reći? Pa sigurno to da možemo biti stvarno Bogu zahvalni. Jer nije to mala stvar. Stvarno, ja ne znam koliko je puta tijelo Svetog Leopolda ili bilo kojeg sveca tako putovalo. Tako da evo, ja ih ono, često kad me tako pitaju, stvarno ih pozivam ono, s radošću, evo dođite kod nas, dođite u tu crkvu, da se zajedno možemo i pomoliti, slaviti Svetu Euharistiju, da možemo evo Bogu zahvaliti za tu milost. Fra Jure, Svetom Leopoldu Bogdanu Mandiću ne treba promocija, on sada Boga gleda licem u lice, njemu je prekrasno i zapravo brine se za nas koji smo još uvijek ovdje na zemlji. Međutim, ljudi trebaju upoznati Svetog Leopolda Bogdana Mandića, jer sveci zato i postoje, da nam tako na neki je način olakšaju put prema Bogu. Što možemo naučiti od Svetog Leopolda i kako ga onako približiti baš malom čovjeku koji nije ni svećenik, pa ne mora možda ni razmišljati o ispovedi na takav način kao što možda svećenici u njemu gledaju uzor. Zašto bi jedan građanin, jedan vjernik trebao se moliti Svetom Leopoldu? Zato što mu je potrebna Božja pomoć, iskustvo koje imamo, pa i u ovom našem modernom, suvremenom svijetu. Svi pokušaji blagostanja, sreće, mira među ljudima pokazuju se faličnima. Gdje je ekonomija najblistavija, događaju se veliki problemi, poteškoće. Jednostavno, ljudi postaju manje ljudi. Razvija se osjećaj egoizma, ili kako se to danas voli reći jednom modernom riječju, autoreferencijalnosti. Sve polazi od mene, ja moram zadovoljiti sve svoje potrebe, međutim, u takvoj jednoj viziji nema mjesta za drugoga, kamoli za Boga. Međutim, ovdje je okrenuta perspektiva. Ovdje nisam ja u pitanju, nego prije svega Bog, a u tom shvaćanju Boga onda ima prostora i drugi, pa i najmanji čovjek, najbjedniji, najsiromašniji. Evo, a Leopold je primjer ostvarenja čovjeka unatoč mnogim hendikepiranostima o kojima smo još ovdje danas rekli, da čovjek može uspjeti pred Bogom ukoliko sve svoje stavi, svoje povjerenje, pouzdanje u Boga. Evo, upravo ova prigoda boravka tijela Svetog Leopolda ovdje bit će dobra promocija onoga što je on bio za mnoge druge ljude. Evo, pozivam i sve da pristupe, tu bit će nekakvih propagandnih materijala, ali ne ništa puno. Htjeli smo da tijelo bude u središtu svega. Bit će nekih devetnica, molitvenik Svetog Leopolda, sličica i tako dalje. A osim toga, valja ovdje spomenuti, organizirali smo dovoljan broj svećenika da to bude jedan vjerski doživljaj gdje će doista ljudi moći doživjeti susret s Bogom preko svećenika koji su djelitelji Božjeg milosrđa, da to ne bude prije svega kao što inače se obilježavaju naša proštenja, gdje nakon svete mise
dogodi se. I to ima mjesta, razumije se, ljudi neka slave, da pače, ali ovdje smo jednostavno htjeli izbiti sve te aspekte druge. Organizirali smo se na onu bitnu, da evo, na neki način da ljudima omogućimo, prije svega da na neki način obnove svoje zajedništvo s Bogom, jedni s drugima, i da upoznaju lik oni koji ga još ne poznaju i da nastave se družiti s njime, da mu se utječu u raznim potrebama. Evo, dovoljno je čitati njegovu biografiju, da se vidi zapravo kako mnogi ljudi i dan danas osjećaju njegovu blizinu. Ja sam puno puta pričao i mogu bi pričati puno, donijeti puno takvih događaja gdje ljudi koji su došli nekad u dodir s njim ili su pročitali nekakvu biografiju, jednostavno osjećaju potrebu da mu se ponovno utječe. Evo, danas vidimo iz ovoga svijeta i svega što zaključujemo, zapravo nema sreće bez Boga. Evo, spomenut ću jedan detalj da ne duljim. Koliko je Sveti Leopold vjerovao u snagu Euharistije, njegovo poznavanje svijeta i kulture nije tada bilo kao što je naše danas. On je vjerovao da se u svakom trenutku negdje na kugli zemaljskoj prikazuje sveta misa i da Bog čuva svijet zahvaljujući prisutnosti Boga u Euharistiji. I kad bi Bog digao ruke od svijeta, svijet bi propao. Zahvaljujući upravo toj njegovoj prisutnosti, Bog čuva svijet. I on je to čvrsto vjerovao i ljudima koji su dolazili u očaju k njemu, nakon susreta s njime, vraćali su se preporođenima, premda su mnogi imali svoje poteškoće zdravstvene i mnoge druge, ali su se iz toga susreta s njime uvijek vraćali preporođenima. Prekrasno. Evo, za kraj, znamo da za proces beatifikacije i za kanonizaciju je potrebno jedno čudo koje mora biti službeno potvrđeno. Međutim, još su brojna čudesa koja se događaju u životima nekih svetaca, odnosno ljudi koji su se molili njima za zagovor, koja nikada nisu službeno potvrđena, ali su itekako prisutna. Ja. Po pitanju Svetog Leopolda Bogdana Mandića, i time ćemo zaključiti kao poticaj našim gledateljima na molitvu za zagovor, vjerojatno vi znate neka svjedočanstva i uslišanja po zagovoru Svetoga Leopolda Bogdana. Ima ih doista puno i dan danas se događaju. Dva su slučaje koja su priznata sa strane crkve i koja su komisijski sa strane liječnika utvrđeno, jednostavno da su neprotumačiva. Evo, imamo jedan primjer u novijoj povijesti sada kad je tijelo Svetoga Leopolda hodočastilo iz Rima u Loreto, odnosno u Bolonju do Padove. Na svetoj misi biskup toga mjesta Loreto je obznanio pred mnoštvom vjernika slučaj ozdravljenja jedne osobe, jedne ženske koja je imala veliki problem s grlom. Pripremala se na operaciju kao krajnje rješenje njezinog stanja, međutim ona se molila, rekla je svojoj mami da dotakne tijelo Svetog Leopolda maramicom, čini mi se, i kad se ona vratila s tom maramicom, stavila je na bolesno grlo, odnosno lice te svoje kćeri, i u tom trenutku ona je osjetila da joj se vraća zdravlje. U ponedjeljak je otišla kod liječnika koji je konstatirao da se dogodilo nešto što je sa aspekta liječnika neprotumačivo, nije potreban bio nikakav zahvat, ništa drugo, ona je ozdravila. Pričaju o nekim drugim, jednom drugom slučaju koji se dogodio u Veroni, ali još uvijek taj nije od takvog značenja kao ovaj, ali evo, susrećući vjernike koji posebice iz Padove, a ima i kod nas u Hrvatskoj, koji su u kontaktu sa Leopoldom, da oni doživljavaju njegov zagovor i u mnogim potrebama. Fra Tomislave, vama je za kraj, vi ste mlad čovjek, poruka mladima. Zašto bi se možda mladi čovjek trebao uticati zagovoru Svetog Leopolda Bogdana? Pa vjerujem da su danas mladi ljudi dosta bombardirani s razno raznih strana. I zapravo teško je nekad uočiti granicu što je to dobro, što je to loše. Normalno da mlad čovjek, kao i ja, kao i svi mi, pogriješimo. Vjerujem da je ovdje Sveti Leopold slika jedne crkve koja zapravo prihvaća, koja je solidarna, koja oprašta, koja je topla, koja je blaga. I zato evo pozivam sve mlade stvarno da se utiču zagovoru Svetoga Leopolda. Evo, baš zbog toga.
da im bude stvarno slika jedne crkve koja je otvorena za sve grešnike. Fra Tomislav, fra Jure, hvala vam lijepo što ste bili s nama. Hvala vama, evo, pozdrav svim slušateljima Laudato televizije i sve ih još jedan put pozivam da nađu malo vremena da dođu bilo u katedralu 13. i 14. travnja ili u sljedeći nekoliko dana u Dubravu u crkvu Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Hvala lijepa i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Mi se pridružujemo ovom pozivu fra Jure Šarčevića. Dakako, podsjećam još jedan put i 16. travnja u 11. sati imat ćete priliku pratiti prijenos misnoga slavlja koju će u Zagrebačkoj Dubrovi predslaviti monsignor Ivica Petanjak, krčki biskup. Lijepo vas pozdravljam. Ostanite uz program Laudato televizije. Neka vas prati Božji blagoslov i zagovor Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Doviđenja.